Uprava elektroprivrede Bosne i Hercegovine nije obavijestila nadzorni odbor da je krenula sa kupovinom električne energije na evropskom tržištu. Nije ni morala, ali će na prvoj sjednici ovog odbora morati položiti sve račune. Već smo izvještavali kako su zalihe uglja u termoelektranama spržene kako bi se stvorio višak koji se kasnije prodavao po 55 eura po megavat satu. Loše planiranje i želja da se bude što uspješniji menadžer sa što većim profitom federaciju umalo nije dovela u energetski kolaps. Svjetlo na kraju tunela bila je kupovina električne energije po znatno većim cijenama, što se moglo izbjeći da su zalihe u termoelektranama bile na potrebnom nivou. To mislim da niko sebi u ovoj situaciji, pogotovo sada, ne može dozvoliti takav luksus da smo ušli u zimu, a da nismo imali dovoljne količine uglja na zalihama. A zaliha nije bilo u onim količinama koje su utvrđene internim aktima, što je nedavno i potvrdio resorni ministar. Zato ovaj član nadzornog odbora jasno vidi linije odgovornosti. Ukoliko su propusti, znači jednog i drugog, u ovako ozbiljnom poslu, onda to nemate razgovora, jesi svi odva podliježu odgovornosti. I direktor termoelektrane, i direktor rudnice, i direktor proizvodnje, na konačnici cijela uprava elektroprivrede. Odgovornost vrha ove javne institucije može tražiti i vlada, ali budući da je upravo ona i postavila ovaj menadžment, to je malo vjerovatno. Ukoliko uprava elektroprivrede BiH dostavi podatke koji će kazati isto što govorimo danima, neki drugi ipak neće bježati od toga. Ja, ako se to dogodi, ja ću sigurno tražiti, ili ne želim da se dijelim odgovornost sa ljudima kako nisu preduzeli sve mjere na vrijeme da se to ne dogodi. Kontaktirali smo i direktora za snabdijevanje i trgovinu u elektroprivredi BiH Mirsada Šabanovića, ali povratne informacije nismo dobili. Tako se još uvijek ne znaju svi kupljeni megavati električne energije i njihova cijena, jer je, na primjer, prije nekoliko dana ona iznosila i do 270 eura po megavat satu.